iza leđa Vujna, ali vratit će to Francuzi opet. Vidjeli su negdje prekršaj. Ilić, Vujin, to se ne može zadržati, to je, mislim, definitivni pogodak odluke. 26-22. Bičanić, prekršaj Toskića. Mora ići Inašić sada brzo u realizaciju. Bičanić, Duvnjak i Stanić je spreman i na to. Završila je priča, nažalost, i nada da ćemo u areni vidjeti veliko hrvatsko finale. Stanić je na kraju postao ipak srbijanski junak, 11 njegovih obrana. Srbija ima minutu i 20 sekundi do kraja i počet će veliko slavlje. Najveći uspjeh u povijesti evropskih prvenstava i najsjajnija medalja uopće u povijesti Srbije kada su rukometni u pitanju. Naravno da su gledatelji u transu. Posljednja minuta. Čutura nije mogao primiti tamo loptu nitko na crti, ali Francuzi nisu dopustili da to mi pokupimo, već će biti novi prekršaj. Radanović probao je s krila, sprema na to Alilović, Duvnjak, Vori, tu je na crti Horvat, ali ukrali su i tu loptu srpski igrači i zadnjih 30 sekundi neće ni žuriti više, nego će igrati malo odbojku ovdje na sredini. Srbija je u finalu, to je definitivno jasno, tamo negdje od 50 minute kada smo imali 21-19, nismo reagirali na pravi način i nema prigovora pobjedi Srbije koja je bila pametnija, mudrija, koja je znala bolje rasporediti svoje snage u drugom dijelu i zaslužila je apsolutno ulazak u finale. Gotovo je, isteklo je vrijeme, 26-22. Srbija-Danska, to će biti finale evropskog prvenstva. U nedjelju Hrvatska će još jednom ići u borbu za brončanu medalju. Osvojili smo je 1994. Izgubili 2004. i 2006. I vratit ćemo se svojim suparnicima koji su nam nanijeli jedini poraz do ovoga susreta ovdje u drugoj fazi natjecanja Španjolcima i s njima ćemo rješavati pitanje koja će reprezentacija biti treća. Teško je naći riječi da bi se objasnilo što se to zapravo dogodilo s hrvatskom reprezentacijom u drugom dijelu, ali od onih briljantnih 70% realizacije nakon prvoga poluvremena mi smo u nastavku stali na 49. Jedino je Kopljar imao donekle odlučnosti, hrabrosti i zabijao je ostali naši igrači nevjerojatno. Lacković na 3 pogotka od 7 pokušaja, Vori je ostao na 80% realizacije, ali promašaj Batinovića, Bičanića, zatim Čupića 1, Ninčevića 2, Duvnjakovih 5 promašaja, Ivanova 2 i naravno da tu nije se mogao pratiti ovaj ritam koji je Srbija imala, koja je u međuvremenu izrasla na 60% realizacije ukupno u utakmici i zahvaljujući prije svega sjajnom Vujinu koji je povukao u drugom dijelu i Alemu Toskiću koji je također bio odličan, Srbija je došla do prednosti tamo negdje oko 45. minute, prvi puta od 4 pogotka i to je bila rutinska stvar dovesti utakmicu do kraja. Goluža može biti tužan i nezadovoljan, ali mora priznati da je Srbija bila na višoj razini kada je to bilo najvažnije. Evo, cijenjeni gledatelji, tako je nažalost završilo ovo toliko iščekivano polufinale. Toliko smo željeli ući u završni ogled ovdje, ali nismo nažalost bili na onoj očekivanoj razini u drugom poluvremenu. Dopustili smo Srbiji da se najprije razbrani vratar Stanić, da se raspucaju ovi topnici sa vanjske pozicije, Ilić i Vujin, i Hrvatska mora u borbu za broncu. I bronca ima svoj sjaj naravno, ali je veliko pitanje hoće li ovako ispražnjeni igrači moći naći snage i u nedjelju pokušati zadržati Španjolsku da ne uzme još jednu medalju sa evropskih prvenstva. Cijenjeni gledatelji, evo, Kopljar je izabran za najboljeg igrača
u našoj reprezentaciji. Dobit će još jedno priznanje nakon Francuske. Kopljar je bio dobar, šteta što je promašio onaj zicer na početku drugoga dijela i toga je možda malo jednim dijelom poljuljalo. Ali nije on krivac za ovo što se dogodilo u hrvatskoj reprezentaciji. Puno igrača nije bilo na očekivanoj razini u drugom dijelu. Nakon jednog racionalnog, mirnog, lijepog prvog poluvremena potpuni pad uslijedio je u drugom dijelu i Srbija je u zagrljaju. Dva Marka, dva najbolja igrača utakmice, Marko Kopljar i Marko Vujin. Naš Marko 7, srbijanski 6 pogodaka, a ne, Darko Stanić ipak, oprostite, čuo sam, činilo mi se Marko, ali ne, to je Darko i tako je dakle riješeno sve što je bilo važno u ovoj utakmici. Za sada toliko s ove pozicije, javit ćemo se da čujemo kratku analizu, da vidimo objašnjenje s naše klupe što se zapravo dogodilo u drugom dijelu. Mi idemo prema našem studiju u Zagreb.